Sve je otišlo u Honduras, rekao bi Đorđe Balašević, otišao Jakobušić, otišao Karoglan, no jedino je Nikoličius preživio. Eto, svi već znate, nadzorni odbor Hajduka smijenio je Lukšu i Mislava, sve u cilju nekog poboljšanja i novog obećanja da se opet ide na titulu. Mislim, nema ništa sporno u tome, jedino što je meni sporno kad sam sve ovo pročitao šta se događalo na toj pres konferenciji je da ni oni sami ne znaju pravi način kako doći do titule, to jest nisu ju obećali kao što je to napravio sam Jakobušić. Vjerojatno ste poslušali ili pročitali što se događalo na toj presici, tako da ne želim uopće čitati dio po dio, samo jednu rečenicu kaže: razlozi odluke nisu ni pritisak javnosti ni medija, nego evolucijski korak naprijed temeljen na činjenicama. Mene ta smjena Jakobušića dosta iznenadila baš zbog činjenica, jer kad se vratiš u prošlost i ako uzmemo u obzir da je Hajduk posljednji puta nešto osvojio 2012. to je bio kup, i da od tada do dolaska Jakobušića ne da nije osvojio više, o prvenstvu ne moramo ni pričati, ali ne da nije osvojio kup, nego je samo jednom, ja mislim 2017. bio u finalu tog kupa. I Lukša sad kao novi predsjednik, ja bih rekao da možemo slobodno reći da je dignuo Hajduk iz mrtvih. Pokrenuo je Hajduk, stvorila se neka pozitivna atmosfera i ta euforija koja se stvarala, za koju je on pretjerano potpalio onim svojim izjavama, ali ajde, o tome ćemo još malo kasnije. Sad je napokon i ta euforija imala nekog smisla, znači navijač Hajduka mogao se za nešto uhvatiti da kaže možda bi sad stvarno napokon mogli osvojiti naslov prvaka nakon jako dugo godina. I s te strane, koliko god da je ovo možda razočaravajuće, ne samo za navijače nego i za nadzorni odbor Hajduka, ne vidim šta ja znam, ne znam šta da vam kažem. Pitam se samo jel oni mogu dovesti nekoga ko će raditi isti ili bolji posao nego što je radio Jakobušić. Ali ajmo krenuti nekako po redu. Ja bih krenuo od onog koji je preživio ovu današnju dramatičnu preskonferenciju, a to je Nikoličius. A prije nego krenemo, stisnite taj jedan like jer evo snimam vam drugi video danas. Vama je to sekunda, a puno će značiti za algoritam. I naravno, ako ste punoljetni odgovorno se kladite, možete postiti Admiral HR i razmisliti o sutrašnjem super nagradnom paru, jer ako odigrate Reala i Citya i još 4 dodatna para na listiću možete uzeti do 50 eura besplatnih oklada. Dakle, Nikoličius, bilo bi ružno reći da je on potpuni promašaj, ali s obzirom na ono što se očekivalo od njega, ja mislim da je on ipak podbacio. Nećemo ići sad u detalje, nećemo analizirati do krajnjih granica jer za to postoje i stručni ljudi od mene, ali neki dan sam rekao da ono što se očekivalo od Nikoličiusa bilo je, sad vidimo da je nerealno, da ono što je on radio i odradio u Gorici, vrlo dobar posao, nije isto odraditi u jednom Hajduku gdje je za 0 eura dovoditi igrače koji bi trebali biti dovoljno kvalitetni za potući se sa Dinamom, nije isto ko kad u Gorici napumpaš slačionicu sa pod navodnicima izmišljenim igračima koje ne možeš naći ni na Google-u i stvoriš stabilnog prvoligaša i onda, ne znam, u jednoj sezoni dođeš u situaciju čak da se boriš i za Europu. Ako su navijači Hajduka očekivali od Nikoličiusa da će on raditi čuda, očito da nisu s pravom to očekivali i ja bih rekao da je onda on i podbacio. Ne mogu sad uzeti u obzir ono što je Štorija rekao, gledao sam isto malo prije njegov video i tu se slažem u potpunosti, ne možeš sad ti uzeti u obzir da je on doveo Livaju, da je on doveo Kalinića, da je on doveo, ne znam, Brekala ili bilo kojeg hrvatskog igrača, Šarliju Uremovića, jer logično je da on tu je imao jako malo utjecaja i da je većinom to bila zasluga Jakobušića, tako to izgleda izvana. Ne znači da on nije tu odradio jedan dio posla, ali ja osobno mislim da se njega pitalo da ti igrači nikad ne bi došli u Hajduk. To jest da ih on sam ne bi mogao nagovoriti. I tu mi pada cijela priča oko Nikoličiusa u vodu, jer sad kad pogledaš jedini pogodak, pravi pogodak možemo reći da ti je momentalno Mufi od svih stranaca koji su dovedeni u zadnje vrijeme u Hajduk. I eventualno da Jako, ali eto, i on se sad ozlijedio. Ovo sve ostalo je onako. ako izostavimo Djala koji uopće ne znam, ne bi trebao uopće biti, nema šta tražiti u Hajduku, možemo reći da su ti, ne znam, igrači tipa Benrahmu, Trajkovski i tako dalje, da su ti to, mogu biti igrači za neku rotaciju, neki backup, ali se ispostavilo nikako nositelji igre u Hajduku. Ako pričamo o Hajduku koji puca i dalje na naslov prvaka. Tako da, dosta mi je nejasno zašto je Nikoličius preživio. Jel to možda samo zato jer momentalno nadzorni odbor nije imao nikog u planu, možda nisu, ne znam, da li nisu planirali, ako su pričali da su planirali već dugo smjenu Jakobušića, onda su vjerojatno to trebali planirati i za Nikoličiusa. No možda nisu našli prava rješenja pa su njega ostavili. Iskreno ne vjerujem da će on biti baš još predugo u Hajduku. Druga stvar, Karoglan, do prije, ne znam, par mjeseci, jako puno Hajdukovi navijača su se kleli u Karoglana, pogotovo nakon onog njegovog prvog mandata gdje je vodio Hajduku 12 utakmica bez poraza. Karoglan je taj, to treba mladog trenera, to potentno, to perspektivno, vrati njega nakon Leke i sad odjedanput Karoglan ne valja, Karoglan je najgori i ja se s tim jednostavno ne mogu složiti. Da je griješio, griješio je, ali mislim da moramo tu dodati, moramo mu uzeti kao olakotnu okolnost i sve ozljede koje su poharale njegovu momčad, a i ako ćete biti iskreni, ja i opet vam po 100. put kažem da koliko god neko misli da Hajduk ima top igrače, da je realnost da oni ne mogu stati u istu rečenicu sa kadrom Dinama i nije mi uopće neočekivano i da nije bilo ozljeda da bi Hajduk na kraju ispao iz te utrke za naslov. Ja nikako se ne mogu složiti s tim, kao što sad ispada da je Karoglan nekakva truba od trenera, već kažem, bilo je tu ozljeda, poklopile su se neke stvari, a i možda nagađam jedan od velikih razloga posustajanja u ove zadnje, ajmo reći, 3 utakmice, 2 protiv Dinama i 1 protiv Rijeke, bi mogla biti ta atmosfera u slačionice. Vidjeli smo nedavno da se pokušavalo i sa nekakvim team buildingsima u Češkoj, koji baš, ja bih rekao, nisu uobičajeni za ostale klubove u ovakvom jednom dijelu sezone, nego potom se već mogu zaključiti da nešto ne štima i da netko pokušava izazvati veće zajedništvo igrača i pripremiti ih na sve te presudne tekme koje dolaze, ali eto, izgleda da ni to nije pomoglo. Ali oko same atmosfere u slačionici mogao bi biti problem ono o čemu smo davno pričali, o čemu sam bar ja davno pričao, možda i prije godinu dana kad je Karoglan prvi puta preuzeo klupu Hajduka, to jest prije, ajmo reći, 1,5 godina, da bi moglo biti problematično njegovo prijateljstvo sa Livajom. Ja sad ne želim reći da Livaja radi pizdarije u slačionici, ali činjenica je da ti je Livaja čovjek koji ti već godinama vuče taj Hajduk i igrač bez kojeg ta momčad ne izgleda isto i ne polučuje iste rezultate na terenu. A kad je tako, onda vjerojatno taj igrač i drži, što bi se reklo s oproštenjem, za jaja sve u klubu, pa onda i samog trenera. Ako se vratimo u onu eru Leke, koji je bio trener za kojeg si mogao očekivati da će imati autoritet u slačionici, jer nije došao kao Karoglan od nikuda, pod navodnicima, to jest bez ikakvog iskustva i preuzeo klupu Hajduka, nego je imao iza sebe ipak konkretne rezultate, ali ja sam imao osjećaj da ni on nije mogao držati tu slačionicu na okupu i zato se i nije previše zadržao u Hajduku, iako po Jakobušiću on je trebao biti dugoročno rješenje. I vjerojatno bi i bio da se mogao postaviti kao na primjer Sopić u Rijeci, koji kad mu igrač ne igra kako je zamislio ga, nakon 25 minuta izvadi van pa ubaci drugog. To si ni Leko nije mogao dopustiti, a kamoli da si onda mogao dopustiti Karoglan. Eto, to sam ja tako doživio. I tu sad onda dolazimo i do Jakobušića, koji po mom mišljenju, koliko god da je odličnih stvari napravio u Hajduku, da počnemo od marketinga, o kojem uopće ne treba pričati, o 107.000 članova sad momentalno, bilo bar prije par dana, od 2 kupa, znači rezultatski isto napravio je ogroman iskorak kad gledamo sve one silne godine prije njega što se događalo. Pa i medijski, svojim eksponiranjem u medijima, ostavljao je odličan dojam i ljudima koji nisu možda navijači Hajduka. Mislim, cjelokupno ta priča s Jakobušićem je bila ok, ali neke greške, baš kao što je ta greška sa trenerima, ja bih rekao da su ga koštale, figurativno rečeno, glave. Baš, eto sad ako pričamo o Ivanu Leki, ja ne mogu shvatiti zašto on nije stvarno i ostao dugoročno rješenje. Ali ajde, recimo da je stvarno bio problem u Leki, zašto ti Valdas nije bio dugoročno rješenje? Zašto si svaki put kad je nešto malo jače zaškripalo, kao da si gubio vjeru upravo u te ljude koje si ti doveo u sam Hajduk? I tu po meni Jakobušić snosi dosta veliku krivicu, pogotovo sad kad dodaš ono što sam malo prije rekao, one svoje najave da će Hajduk igrat Ligu prvaka, da će do 2027. dva put već biti prvaci i ne znam, osmina finala konferencijske lige i šta je sve bio nadrobio te 2021. S jedne strane, to je bilo onako da izazove euforiju kod navijača, da pokrene neke stvari, da svi počnu vjerovati u to, ali s druge strane puco si je u nogu. Pa još pogotovo ova nedavna izjava, relativno nedavna, kad je rekao da će ove sezone Hajduk biti prvak. I to smo pričali isto nedavno u jednom videu, išao je all in. Oni su ovu sezonu išli all in jer su nanjušili krv kod Dinama. Nanjušili su da je razdor u upravi Dinama, Dinamo je prodao nekoliko igrača i možemo reći da se trebala odraditi ta smjena generacija, da je Dinamo, pa neću reći iz početka morao slagati momčad, ali neke stvari su se morale presložiti. Vjerojatno je Lukša tu vidio priliku da Hajduk i sa time što ima, koliko god da nije kadar na razini kvalitete Dinama, da se proba na horuk i uzeti naslov, što bi onda, možemo praktički reći, i garantiralo da će se igrati grupna faza nekog europskog natjecanja, garantiralo bi ti keš i sve bi bilo idealno. Međutim, vidjeli smo, iako je teoretski još uvijek moguće da Hajduk bude prvak, vidjeli smo da ta priča nije prošla. I znam, sad ispada kao da se pravimo da smo generali poslije bitke i da pljujemo po Jakobušiću, napravi ovo krivo, napravi ono krivo. No ja sam često se pokušavam zamisliti u njegovoj ulozi ili u ulozi, ne znam, Velimira Zajeca ili bilo kojeg, i predsjednika i sportskog direktora i trenera, i razmišljam onako šta bi vi napravili na njegovom mjestu 2021. Da li bi obećali to što je on obećao? Ja vjerojatno ne bih. Ali isto tako, ono što ljudi pričaju, trebalo je više forsirati dicu, trebalo je na uštrb tih stranaca koji su dovedeni forsirati i Hrgoviće i Prpiće i Bijuke i Pukštase. S jedne strane da, ali ako ideš na to da želiš osvojiti naslov prvaka, to smo isto 100 puta već pričali, to je jednostavno gotovo pa nemoguća misija. To bi se moralo potrefiti da imaš takvu generaciju mladih igrača koji će izdržati i taj pritisak i koji će moći parirati kvalitetom jednom Dinamu, pa između ostalog i Rijeci, jer kad se išlo u taj all-in, niko nije očekivao da će i Rijeka imati tu nešto za reći u ovom prvenstvu, jer uopće, mislim, realno nije ni mirisalo na to. Ali želim reći, ne možeš sa 5-6 mladih igrača ići u borbu za naslov. A ako navijačima ne obećaš borbu za naslov, nego da si rekao, ljudi, mi ćemo sad kroz sljedećih 3-4 godine, mi ćemo stvarati ekipu, ne očekujte ništa, očekujte da ćemo biti u prva 4 mjesta, ali će to doći na naplatu s vremenom, kad ti stasa Biju, kad ti stasa Hrgović, Prpić i tako dalje, da ne nabrajamo. Kakva bi bila reakcija navijača? Rekla bi, ma ti samo prodaješ maglu, nema ništa od toga, rasprodat ćete onda te mlade igrače, nećete napraviti ništa. Znači, možda je čak ovo bio jedini način da u Hajduk vraćaš igrače ponikle u vlastitoj školi, koji su nekad igrali za Hajduk, koji su napravili internacionalnu neku karijeru, koji su ostavili traga u Europi, i da s njima pokušaš napraviti to što je pokušao Jakobušić. Drugog načina nije ni bilo jer nemaš novaca. 2021. pričalo se o tome da Hajduk mora dići svoj proračun na 20 miliona. Znači, ne na 30 koliko je danas, nego 2021. se pričalo o tome kako doći do 20 miliona proračuna za sljedeću sezonu. Znači ti nisi imao ove da razmišljaš ko jedan Dinamo o tome, uzet ćemo malog Vidovića na posudu pa ako bude dobar otkupit ćemo ga za 4 miliona eura. Ti si takve stvari nisi mogao dozvoliti. I onda ti jedina šansa bila da žicaš Livaju da se vrati, da žicaš Kalinića, da žicaš Perišića. Mislim sad to ružno zvuči žicaš, ali ispada da je tako. Razumijete šta želim reći. I s te strane, iako vidimo da je to bio promašaj, mislim da se tu nema šta puno zamjeriti Jakobušiću, jer to je u stvari bio i jedini način da se preko noći nešto napravi. I sad na kraju, kad ti pročitaš ovo što je bilo na toj presici, kaže nadzorni odbor, Jakobušićeva strategija je zastarjela, 5 godina je predug period, nakon godinu dana se strategija mora pogledati i ažurirati. Mi smo pokrenuli da se strategija pregleda, ažurira i krene dalje. Cilj je naslov prvaka sljedeće sezone, samo moramo vidjeti način na koji ćemo se boriti za naslov. Znači oni su njega smijenili, a ni sami još ne znaju na koji način će se oni boriti za naslov. Kaže strategija je zastarjela. Ne kužim šta je zastarjelo. Nije ništa zastarjelo, nego jednostavno nije upalio taj all-in, jer je takva riskantna strategija i bila jedini način da preko noći nešto napraviš. Kužiš. Sad, hoće li se dogoditi nekakav reset? Hoće li se stat na loptu? Mislim da neće, jer očito eto i oni sad kažu cilj je opet naslov prvaka sljedeće sezone. Kažem, nema ništa sporno u tome i treba ti biti cilj naslov prvaka, ali kako ćeš doći do toga, to je već neka skroz druga priča, pogotovo ako ti Dinamo osvoji naslov i uđe u Ligu prvaka i zaradi masu miliona, to će opet vjerojatno biti nemoguća misija. I još ako ti se Modrić vrati u Dinamo, joj, piši kući propalo. Ne znam da li će se dogoditi neki veliki reset, da li će možda sad taj sljedeći predsjednik koji dođe, iako uopće ne znamo o kome se radi, jer skrivaju njegovo ime kao zmija noge, kao imaju predsjednika, imaju čak i nekog drugog ako propadne sa tim glavnim, koji bi trebao biti jako ozbiljno ime, ali ne žele još objaviti o kome se radi jer kao mora proći neku proceduru i to sve skupa će trajati jedno mjesec dana i onda će se znati. Sad, još kaže ne dolazi iz hajdučke zajednice, nego će biti nekakav neutralan čovjek liderskih sposobnosti. Ne želim uopće nagađati ko bi to mogao biti. Počeo sam pričati da li će raditi nekakav veliki reset. Taj reset bi značio rješavanje igrača koji realno Hajduku ne trebaju. Prije svega ovi stranci, da ne nabrajamo, pitanje sad hoće li Livaja ostati na kraju ove sezone, jer ako mu se sprema neki trener sa velikom karizmom koji neće tolerirati nešto što je možda tolerirao Karoglan ili Valdas ili Leko, kažem samo nagađam da me se ne bi krivo shvatilo, čisto mi ne bi bilo nerealno da ti Livaja ode. Veliko je pitanje hoće li Perišić ostati, ako ostane onda naravno možeš graditi sve oko njega i oko još par igrača nositelja kao što su, ne znam, Krovinović, Meljak, hoće li se oporaviti. Mislim, do početka sljedeće sezone, ako svi ovi ozdrave, Hajduk će imati dobru ekipu. Plus, ako ti se dovede još koje pravo pojačanje, a ne nekakav novi Đjalu, mogla bi se tu složiti jako dobra priča i Hajduk bi se stvarno i mogao potući za titulu. Ali sad, odlazak Jakobušića koji je doveo i na čiji nagovor su došli svi ovi jaki igrači u Hajduk, ne znam da li će oni željeti ostati. To će novi predsjednik morati dobro iskomunicirati s njima i o tome će ti jako ovisiti sljedeća sezona Hajduka. A možda čak i cijela budućnost, da ne bi došlo do raspada sistema, jer ovo je sad dosta veliki šok za sam klub i bit će napeto promatrati kako će se razvijati ta priča. Uglavnom, što vi mislite o svemu pišite mi u komentarima, sutra ćemo, nadam se, početi pričati o nekim drugim klubovima jer non stop snimam video o Hajduku jer je non stop nešto napeto, šta da radim. A sad, kao što sam rekao u ovom videu u današnjem prvom, Rijeka i Dinamo će nam najvjerojatnije biti stalno u fokusu jer oni će voditi veliku bitku za naslov prvaka. Pa do sutra i neke nove teme. Hvala što ste pogledali ovo video zapisalo. Uživajte mi u ostatku dana i lijep pozdrav svima. Sudac sviraj kraj! Ne sviraj sudac kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi Izvedite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, Dinamo ja ćemo sve platiti. Razbite diskoteku.